Mi smo danas uputili jedan zahtjev Vladi Tuzlanskog kantona za davanje saglasnosti za raspisivanje novog konkursa za prijem policijskih službenika u kojem smo naveli da nam trenutno nedostaje blizu 500 policijskih službenika. Taj nedostatak će 1/3 danas biti riješen, dakle 160 novih policajaca koji evo danas je u funkciji će znatno smanjiti deficit koji mi imamo godinama. Od 2018. godine nije vršen prijem policijskih službenika. Evo mi smo zadnjih nekoliko mjeseci 200 primili, od danas je dakle ova drugi turnus 160 na ulicama Tuzlanskog kantona. Međutim, time se nije uspio riješiti problem kompletnog nedostatka, tako da će vrlo brzo biti raspisan još jedan konkurs. Neophodna je operativnost uprave policije UNPA-TK kako bi se izvršili svi oni zadaci koji su zakonom postavljeni pred nas i u tom smislu će se dakle nastaviti dalje aktivnosti na ovom planu.